Uz nazočnost brojnih sportskih imena, veleposlanstvo Čilea u Hrvatskoj odlučilo je odlikovati trenera Mirka Jozića najvećim odličjem koje se dodjeljuje ljudima izvan Čilea, ordenom Bernarda Higginsa. To je nešto što rijetki dobivaju. Ja sam imao tu sreću, evo, da sam kroz svoj rad, kroz svoju profesionalnu aktivnost uspio ostvariti ono što su oni sanjali, što sam ja sanjao, a mene više veseli što u smislu ljudskoga ja sam ostavio tamo traga. A najviše traga ostavio je unutar čileanskog sporta. Ono čega će se najviše sjećati? Pa zasigurno najvišeg trofeja, to je Copa Libertadores, koja je zaista najveći trofej koji Čile nikad nije osvojio, i to je zapravo proglašen 100-godišnjim uspjehom čileanskog sporta. Orden Bernardo Higgins iznimno je visoko priznanjem, zato gospodin Jozić ima pravo kad kaže kako će ovo biti još jedna nezaboravna sastavnica njegova života.